Hej bakeri, veliki pozdrav svima. Ja sam Marko i danas ću vam pokazati jedan recept zanimljivog naziva. Poderane gaće. Ako niste čuli za ovaj recept, vrlo smiješno zvuči, ali zapravo radi se o tijestu koje ima nekakav izraz u sebi, pa to tako izgleda. Stvarno, izvrsno tijesto, vrlo jednostavno, jer ima osnovne sastojke, samo malo duže traje kao i svako dizano tijesto, ali inače ne može biti jednostavnije. Moglo bi biti nešto slično uštipcima ili tako nečemu, uglavnom jednostavno tijesto. Može biti čak i slano i slatko, mi ćemo napraviti onako slankasto tijesto, koje se kasnije može, evo ja na primjer za večeru iskoristim kao slano, a za doručak namažem malo maslac, stavim pekmeza i nešto slično krafinama, uštipcima, kako god. Stvarno izvrsno, sastojci su osnovni, glatko brašno, ovdje imam vodu u koju sam već stavio kvasac i već se stvorila izvrsna pjenica. Mislim da se to ovako ne može vidjeti, znate kako to izgleda. Možete koristiti i svježi kvasac, ja imam suhi pa koristim to. Svi sastojci su vam inače napisani dolje u opisu videa. Ovdje malo soli koje ćemo staviti u brašno, dodatno brašno za zamijesit i ovdje imam ulje u kojem ću pržiti. Dakle, ne može biti jednostavnije, malo duže traje jer je dizano tijesto, ali to je sve. Krenut ću prvo sa brašnom. U brašno stavljam sol. Stavite od žličicu do dvije, ovisno o tome kako ćete koristiti ove poderane gaće. Zamiješat ću ovako lagano sa žlicom. Možete čak ovo tijesto zamijesiti i sa mlijekom. Ja ovdje sad koristim vodu, ali možete staviti i mlijeko. Napravim rupicu u sredini, žao mi je što ne možete vidjeti, eto takva je posuda za miksanje. I sad ovu predivno dignutu vodu. Ovaj aktivirani kvasac stavite unutra. Možete malo zamiješati ručno ili jednostavno odmah krenuti na mikser. Polako. U ovom slučaju ne trebam više brašna, ali trebam još tekućine. Dodat ću tople vode još, takva je voda i bila za kvasac jer se kvasac aktivira u toploj vodi. Ako pretjerate, dodajte još brašna i riješena stvar. Evo, tijesto je dobro izmiksano, lagano ljepljivo. To ćemo još malo premijesiti ručno i onda možemo staviti da se tijesto udvostruči. Sad ću tijesto istresti na pobrašnjenu podlogu. I malo ga još ručno premijesiti. Tijesto treba biti još lagano ljepljivo. Znači stavite vodu otprilike ovako kako vam je napisano u receptu i onda dodajete vrlo vjerojatno još malo vode, a ne brašna, ali uvijek možete malo prešišati vode pa dodati brašna, jer nekako je lakše dodati brašno nego raditi s vodom, pogotovo prvi tren vam se čini da se neće sve sjediniti, ali hoće. Inače, što više radimo ovako sa tijestima, onda mi se neke stvari čine dosta logične i možda ne objasnim dovoljno dobro. Ako vam bilo šta nije jasno, uvijek možete pitati u komentarima, vrlo rado ću odgovoriti. Evo, dobijete lagano ljepljivo tijesto, glatko, lijepo, znači morate dobiti ovako lijepo, glatko tijesto. I sad ću pouljiti posudu, prekriti sa krpom i ostaviti da se udvostruči na toplo mjesto. Evo, krećemo razvaljavati, tijesto se predivno udvostručilo, čak i više od toga, vjerojatno možete vidjeti. I sad ga samo izbacim na podlogu. Sad ću ga još malo premijesiti. Evo ga, lagano ću ga pobrašniti i sad ću ga razvaljati. Možete kako god želite, čak možete izrezati male komadiće, onda jednostavno razvlačiti rukama ili razvaljati pa rezati, vidjet ćete. Evo, tijesto nekako razvaljano uopće nije bitno, nekako kao pravokutnik. I sad ću ga podijeliti na pola. Otprilike
pola centimetra do centimetar, kako želite. I sad izrezujete, mislim možete raditi znači bilo kako, ali evo ja ovako duguljasto, komade kolike želite, kako god. Čak možete napraviti, ako hoćete prave gaće, nekakav oblik gaća i onda zarezati. Evo ja ću ovako ipak neki normalniji tu oblik. Znači radite šta god želite, ostatak koji vam ostane. Napravite tako kako je, malo razvučete, poderete, to je to. E sad te gaće moramo poderati. Jednostavno napravite rez. Tako na svakom komadu. Možete čak i više izreza, kako god želite. Bez veze. I sad ću staviti na papir za pečenje, pokriti opet krpom i ostaviti da se lagano opet napuše, ne mora se baš udvostručiti. Evo sad u dobro zagrijano ulje, pripremite si papirnate ubruse da možete odmah staviti višak ulja da iscijedite. Da još ulje nije baš skroz zagrijano. Vidite kako su se odmah fino napuhale. Trebaju poprimiti lijepu zlačenu boju. Kad ste to dobili s jedne strane, onda okrenete. Evo krećem. Evo, kad su se fino zapekle, vadite. Ove proreze ste mogli raditi manje, to je vama po volji. I evo, za tren su gotove. Naravno, sad ću probat. Inače, što tanje razvaljate, to će one biti onako hrskavije, ajmo reći. Ako želite da budu više onako tijestaste, onda malo deblje. Kako vama odgovara? Evo, da ja sad probam. Predivno izgledaju. Definitivno nije dijetalno, ali je prefino. I sad možete još dodatno posoliti da tlak skoči na 1000 ili jednostavno jesti ovako s nečim, samo za sebe ili jednostavno kako ja volim, na primjer ujutro, namazati s maslacem, malo pekmeza, prefino. Eto ekipa, gotovi smo za danas, recept je gotov. Izvrstan je, nadam se da ćete probati, uvjeriti se. Ako napravite, naravno javite mi. Pretplatite se na kanal ako još niste. I vidimo se sljedeći put. Bog!